poznati italijanski glazbenik, skladatelj i muzikolog Santin Spinelli i Aleksijan Grup razveselili su Belišćane svojim nastupom. Grad i Savez Roma u Republici Hrvatskoj Kali Sara organizirali su koncert povodom Svjetskog dana romskog jezika. Saborski zastupnik Veljko Kajtazi kazao je kako je za Rome u Lijepoj našoj do sada puno učinjeno, te naglasio je kako je čuvanje jezika čuvanje jednog naroda. Na samom početku kad smo i krenuli sa Svjetskom danom romskog jezika, svi su mislili poslije godinu dana da ćemo prestati. Oprostiti, mi već 14 godina obilježavamo Svjetski dan romskog jezika i puno sve naše inicijative koje su krenuli su upravo iz Hrvatske. Vratit ćemo se malo samo unatrag. Recimo na Filozofskom fakultetu mi imamo dva izborna predmeta, to je romski jezik 1 i 2 i kultura i književnost Roma. Već dve godine nakon toga, već 2015. godine, mi informiramo romistiku, magistarske studije romistike na Filozofskom fakultetu, gdje malo koja država se može pohvaliti s tim. A Belišće se može pohvaliti s odličnim odnosima s romskom zajednicom, jednom od 22 koliko i živi u ovom slavonskom gradiću, u kojem su ponosni na multikulturalnost. Sjetimo se i poruke gospodinove, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe, a svi živimo ovdje. Ako Rom znači čovjek, onda ljubi čovjeka, ljubi Roma. I neka nam to bude jedan motiv svima da i u našem Belišću, ali znatno šire, evo, širimo međusobno uvažavanje, poštovanje, slamamo predrasude i stvaramo bolje uvjete za bolju budućnost onima koji dolaze iza nas. Iz Belišća su poslali poruku i želju da se obilježavanje Svjetskog dana romskog jezika proširi po cijelom svijetu. Iako su Romi narod bez matične domovine, gdje god živjeli nesumnjivo doprinose bogatstvu tih sredina.